Danas ćemo pričati o nečemu što mnogi vlasnici kokoši ne znaju. Koke često osjete stvari prije nas i to na način koji može mnogo reći o njihovom zdravlju i stanju kokošinca. Možda mislite da su samo životinje koje jedu i nose jaja, ali one su zapravo nevjerovatno osjetljive i reagiraju na promjene u okruženju mnogo brže nego mi. Ako ste ikada primijetili da se vaše koke povlače u kut, prestanu nositi jaja ili postanu nemirne, to je znak da nešto nije u redu i to prije nego što vi išta primijetite. Koke prvo reagiraju na vlagu. Težak, zagušljiv zrak, vlaga po zidovima ili prozorima, pa čak i kondenzacija u kokošincu, sve to one osjete odmah. Možda se vi još ne sjećate da ste ostavili prozor zatvoren ili da je kiša prošla kroz krov, ali one već znaju. Kada osjete vlagu, počinju manje jesti, slabije nose jaja i često se skupljaju u jednom kutu, tražeći suho i sigurno mjesto. Buđ i plijesan, čak i ona koju mi ne primjećujemo, također je nešto što koke osjete. One izbjegavaju mjesta sa neugodnim mirisima i ne žele spavati ili ležati tamo. Ako vidite da se često povlače s jednog dijela kokošinca ili traže drugu lokaciju za jaja, to je jasan znak da je mjesto nepoželjno zbog vlage ili mikroorganizama. Koke također osjećaju promjene vremena mnogo prije nas. Prije kiše ili naglog zahlađenja primijetit ćete da postaju tiše, skupljaju se i traže zaklon. Njihovo ponašanje u tim trenucima je kao prirodni alarm. One znaju da dolazi promjena i pripremaju se na nju. Slično tome, loša ventilacija i zatvoren prostor mogu ih ozbiljno uznemiriti, što se odmah vidi u njihovom ponašanju. Kašlju, šmrcaju, sjede na kostriješene i traže način da se sklone. Čak i stres ili negativna energija u okolini, buka, nagli pokreti ili nervoza ljudi, koke registriraju. One su izuzetno osjetljive na okolinu i njihovo mirno i sretno ponašanje često je znak da je sve u redu. Kada su uznemirene ili nezadovoljne, to se reflektira na njihovoj produktivnosti i općem zdravlju. Zato je važno pratiti njihove reakcije i promjene u ponašanju, jer one nam često prve pokazuju da nešto nije u redu. Ako vaša stada prestanu nositi jaja, nemojte odmah kriviti hranu ili starost. Najčešće problem nije u njima, već u okruženju, vlazi, lošoj ventilaciji ili neprimjetnoj buđi u kokošincu. Posmatranjem njihovog ponašanja možete puno naučiti i prevenirati ozbiljne probleme prije nego što postanu očigledni. Zaustavite kljucanje jaja. Ako su vaše koke počele jesti vlastita jaja, ne paničite i ne odustajte. Ovo je čest problem, ali i problem koji se može riješiti prirodnim putem. Mnogi ne znaju da jedna razbijena ljuska u gnijezdu može pokrenuti lanac loših navika koji se munjevito širi na cijelo jato, a ako se na vrijeme ne reaguje, šteta postaje sve veća iz dana u dan. Najčešći razlozi zašto koke kljucaju jaja su nedostatak kalcija, stres, dosada, loša ili jednolična ishrana, previše svjetla u gnjezdima i premalo prostora za kretanje. Koka nije zločesta, ona vam samo govori da joj nešto fali. Srećom, priroda ima rješenje i ne traži skupe preparate. Ljuske od jaja nikada ne bacajte. Osušite ih, kratko ispecite u rerni, sitno sameljite i dodajte u hranu. Time vraćate kalcij u organizam koke, ljuske jaja postaju tvrđe, a želja za kljucanjem nestaje. Stari seljački trik koji se i danas koristi je bijeli luk. Sitno isjeckani i pomiješan s hranom djeluje kao prirodni regulator ponašanja, jača imunitet i smanjuje nervozu u jatu. Ako se desi da se jaje razbije, pospite malo senka u prahu ili ljute paprike. Neugodan okus koka brzo zapamti i više se ne vraća toj lošoj navici. Gnijezda moraju biti tamna, suha i čista, jer svjetlost budi radoznalost, a radoznalost vodi do kljucanja. Jaja skupljajte na vrijeme, jer što duže stoje, veća je šansa da će neko probati.
Posebno je važno reagovati ako primijetite jednu koku koja uporno jede jaja. Odvojite je odmah, jer jedna loša učiteljica može pokvariti cijelo jato. Ne zaboravite, kad se ta navika proširi, mnogo ju je teže ispraviti. Zapamtite ovo, zdrava koka, mirna koka i dobro nahranjena koka ne jede svoja jaja. Što ranije reagujete, više ćete jaja sačuvati i manje živaca potrošiti. Ne dozvolite da vam trud propadne zbog greške koja se može prespriječiti na prirodan način. Ako želite više ovakvih provjerenih savjeta iz prakse, ostavite like i napišite u komentare da, jer ovdje dijelimo znanje koje stvarno radi, a ne priče bez pokrića. Pošaljite ovaj video i vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam!